Silniku je također i vjernik, kršćanin, katolik, koji živi slaveći Krista i moli se blaženoj Djevici Mariji, živi svoje kršćanstvo u savjesti koliko može, bori se i slavi život koji ga je Bog podario. U središtu današnje svetovine jest radost života s Bogom. Zmajeva želja je uništiti život u ženi, uništiti i nagrđiti poimanje kršćanskog i naravno braka i obitelji kao izvor života, te slomiti čovjekov identitet, slomiti njegovu vjeru, obitelj i njegov osjećaj za pripadnost, jer što ostaje od takvoga čovjeka? Ništa. I koji je smisao takvoga života? Nikakav. Zmaj podmuka duha, stvara napetost i pomutnju i stao je pred Mariju. Zar i mi ne osjećamo njegovo crvilo, crvenilo i žutilo na različite načine? A pitanje je, gdje će vjernik naći utočište? Gdje će vjernik naći malo hlada i smisao? Marija, veoma je važno uočiti, ne stvara nikakvu zapreku Bogu i djelovanju Duha Svetoga, nego otvara svoje srce, otvara svoj razum i zaputila se preko izraelskih brda u gorje. I to je snažna, životna i biblijska simbolika. Putovanje preko i prema brdu govori o zauzetosti i želji za susretom s Bogom. Upravo tako nešto su činili, kao što vidimo, i naši stari pradjedovi. I oni su se upućivali na brdu, a i ovdje su na ovom brdu sagradili ovo prekrasno svetište. I Marija se nije opravdavala, ona nije otezala, nego je užurbano izišla iz svoga doma i pohitila rođakinju.
Opusti naslova svojim, molimo te, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom Gospena hladi izbavimo od sadašnje žalosti i naužijemo vječne radosti po Kristu Gospodinu našemu.